Askit i mudrac, propovjednik narodne vjere i prvopredstavnik državni kritičar, miritelj zavađenih i zaštitnik ljubavnih, zakonodavac i prosvetitelj sve srpske zemlje, uistinu. Sve čega se Sveti Sava u svome životu na zemlji dotakao, ili o čemu je mislio, što je činio ili o čemu je sanjao, postajalo je temelj, iskreno uglasilo, blagovodnim korijenom. Prvu riječ svete istorije srpskog naroda sastavila je i ukrasila ruka Svetoga Save. I otad ne prestaje ova istorija tom rukom, njenim nemirom i ljepotom krstonosno da se ispisuje. Iz te ruke potekla je prva riječ srpske književnosti i prva srpska molitvena riječ. Savina sjene i Savine stope prve su slike i skulpture na srpskoj zemlji. Njegovim žezlom potekli su istočnici. Sačuvao je da se ne iščupaju narodni izdanci, ne presahnu počela i ishodi. Od njega počev i njegovog doba, slika srpstva na Balkanu puna je našeg divnog neimarstva, zelenih i modrih, nadzemaljskih svjetlosti našeg crkvenog slikarstva, treptavih komenova žižaka, kraj kojih dio u noći pisci crnorisci, učenici bijelog Hilandara veličanstvenih pojava srednjovjekovnih kritora, vladara prosvetitelja i svetitelja, čije ruke dopiru do Sirije i Sinaja, ostavljaju strah jedne svijete srednjovjekovne srpske kulture. Sve što danas blista na suncu vječnosti, ogledalo se u plavim nemanjičkim očima, očima našeg mudraca i svetitelja. Kao što je Sveti Sava srcem traži Gospoda, žudeći za milošću i ljubavlju njegovom i pronašao utjehu u Hristovim riječima. Onima koji ne traže, naći ću se, i onima koji kucaju u dveri moje milosti otvorit ću, i onima koji me s istinom prizivaju ispunit ću sve želje. Tako se srpski narod u vjekovima robovanja pod inorodnim plemenima. U vremenima kad su živi zavidjeli mrtvima, obraćao Sveti Savi, tražeći zaštitu, moleći za hrabrost da istraju, čežući ljubav. Gledajući u njemu svog duhovnog predvodnika kao upadenu Božju svjetliku koja je svojim zracima vidjela i osvjetljavala. Riječ nas je Savina kroz turke provela sigurnije nego mač, jer je Sava govoreći evanđelskim jezikom otlanjao prijeteće bure sa istoka. Čarnojević je krenuši sa narodom na sjever, pratio zvijezdu beskrajnom plavom po ruku Savina oka. Sa molitvom usnama krenula je govorka preko albanskih planina. Svijući Božure na toj Golgoti, kao po Kosovu polju, i nestajala u plavoj grobnici u suze Svetoga Save. Molio se Hristu u pastiru svome mali srpski narod u svojim velikim stradanjima. Pred jamama i kamenima, u šumaricama, prebilovcima, gradili jaslicu. Tražio je zaštitu svoga spasitelja koji je angelski živio, apostolski propovijedao i mučenički se borio i stradao. Narod koji je kazio po zgarištima svojih domova, po gorama i stjebovima, od Krajine do Kosova i Metohije, potište napaćen, prognaši svojih rijekovnih ognjišta. Kao što je Bog često maglom obavijao zaklanjao Svetog Savu da ga spasi od gonilaca, tako je Sveti Sava puštao maglu oko srpskog naroda. Svečan duh, naveži, silazio je među narod svoj, svijetlići svojom božanskom iskrom u svim pomračenjima. Molio je Gospoda da zaštiti otročanstva njegovog. Vidi, Vladiko, nasilje onih što voljuju na narod tvoj, koji ljubi velelepno ime tvoje. I sudi, Gospode, onima koji su me opkolili, i bori se s onima koji se bore sa mnom, da razumiju da si ti sa mnom. I žezal sile tvoje pošalji sa visine, Gospode, i mišicom sile tvoje rastoči gorde i niski srdaca njihovih.
i uzmi oružje štit i stani u pomoć moju. Potegni oružje i zatvori put onima koji me goni. U ime Tvoje, Gospode, prognaću neprijatelje moje i stići ću ih i neće imati moći da postupe na moje otadžanstvo. Sveti Sava je za života zemaljskog bio, a i sada jeste pred preslom Tvorca najveći molitvenik za srpski narod. Zato danas, kada vojno na nas iz svih strana, dok nam je narod prognan, raseljan, kada nam otimaju svijetu zemlju našu, Kosovo i Metohiju i svojataju manastir, naše svjetljenike utočište otame kroz vijekove. Danas kad živimo u svijetu tehnologije i materijalnog, kada je sve dostupno i dozvoljeno, svijetu stranih, pogrešnih vrijednosti, posrnulog društva, morala i kulture, nužno je, kao hljeb naš nasušni, da se molimo Spasitelju, Otcu istinito svjetlosti, da se molimo apostolu Hristovu, svetitelju našem svijetom caru i svim ugodnicima Božjim da nas spasu molitvama svojim, da se izbavimo od tame grijehova, od svake obuzdetosti i obmane. Molimo se Bogom mudrom Otcu Savi da nas ozari istinu, prosvijeti um i srce naše sljepošću božanstvene nauke, da obnovimo u sebi svetosavskog čovjeka koji zna jedini pravi put, Hristov put koji Sava iđaše. I da ne izađemo iz nekog Savinog zavjeta, molimo se da prosvijeti i sačuva dušu srpsku. Ako čovjek i cijel svijet dobije, a dušu svoju izgubi, koja je korisna? Samo tada moći ćemo reći ono što je živi duh našeg svetitelja rekao dok se dizao iz pepela sa lomačima Vračara i preobrazio u taborsku svjetlo. Gospod je na mojoj strani, ja se neću plašiti.